Brojni afrički čelnici osudili su izraelsku ofenzivu na Gazu. U znak potpore na samit je pozvan palestinski premijer. SAD i neke evropske zemlje uvrstili su pojedine doseljenike na crnu listu, i to je važno. Ali još su važni bojkot proizvoda iz doseljeničkih naselja i nametanje sankcija Izraelu, koji namjerno krši međunarodno pravo i koji čini najokrutnije zločine nad palestinskim narodom. Za razliku od Palestine, manje je bilo konsenzusa o nizu pitanja koja muče i Uniju i kontinent. Predsjednik povjerenstva Afričke unije rekao je kako je toj organizaciji hitno potrebna drastična reforma. Pozvao je države članice na provedbu odluka Unije i ispunjenje financijskih obaveza. Razina političke rascjepkanosti alarmantna je, s obzirom na to da je nakon nedemokratskih promjena vlasti, zemljama poput Malija, Nigera, Burkine Faso, Gabona, Gvineje i Sudana, suspendirano članstvo u Uniji. Ta neslaganja utječu na rad samita. This morning when I prepared myself to go, jutros kada sam se pripremao da dođem na samit, pripadnici etiopskih sigurnosnih snaga blokirali su mi put. Has blocked my way. They refused me to. Priječili su me da napustim hotel kako bi svojim vozilom došao na samit. Pozadina je nedavna svađa zbog memoranduma o razumijevanju između Etiopije i odcijepljene regije Somaliland, koji bi Etiopiji dao kontrolu nad somalskom morskom lukom. Strahuje se da su ova i druge točke neslaganja omele summit i oslabile fokus u potrazi za načinima rješavanja sukoba u nekoliko žarišta, kao što su Sudan, Kongo i Sahel. Možda ovo nije summit velikih odluka, ali je važan za samokritiku. Organizacija jasno prepoznaje svoje ograničenja i izazove. Istodobno vjeruje da će ostati nezamjenjivo oruđe za jedinstvo i dobrobit kontinenta.